Dobar dan. Da smo imali jednu lijepu večer. Tema je bila vrlo dobra za uvod današnjeg dana. Mi ćemo jutros govoriti o komunikaciji između supružnika, o kvaliteti te komunikacije, o našem odnosu kao muže i žene. Jer on je pretpostavka za sve ovo što mi želimo, a to je odgojiti svoju djecu u miru, u blagostanju, učiniti dobre, zadovoljne, sretne ljude. Ja ću kao jedan kratak uvod samo napomenuti evo, na čemu se temelji možda jedna kvalitetna komunikacija u braku. Samo trenutak. Dakle, ako želimo govoriti o onom što čini uspješnu komunikaciju između i nepoznatih ljudi, ako hoćemo u jednoj velikoj grupi, a osobito u našem braku, u našoj obitelji, moramo se vratiti na temeljne osnovne stvari, to je odnos. Svaki odnos gradi komunikaciju, je pretpostavka za komunikaciju, a možemo reći i da sama komunikacija čini odnos. Dakle, koliko je važna, koliko je značajna komunikacija u našoj obitelji. Što se tiče samih smetnji, one su u svakoj, evo i današnjem našem govoru, postoje jedan šum koji možemo reći možemo smetiti, možemo stvoriti jednu dobra podloga. Nijedna komunikacija se ne odvija u nekom prasnom prostoru bez smetnji i bez emocionalne involviranosti. Tako je to jako snažno izraženo, emocije su dio svake osobe, osobito naravno među supružnicima. U suvremenoj obitelji ta komunikacija obilježena je, kao što vidimo i što smo čuli ovih dana, brzinom, razlovljenošću, suvremenim medijima, mnogim ulogama koje evo i preko njih dolaze u našoj obitelji i jedno možda reći blagom dezorijentacijom uloga oca kao i uloga majke. Svakako, ono temeljno u suvremenoj obitelji svakako bio jedno zajedničko vrijeme koje iziskuje face-to-face komunikaciju, pogled na te očima, fizički dodir, vrijeme za molitvu, vrijeme za razvoj brigu. To bi možda bile osnove koje čine, možemo reći, kućnu situaciju ili jedan dobar odnos u obitelji. Svakodnevna komunikacija utječe na sve članove. Dakle, ono što mi na koji način komuniciramo ili ne, utječe, ove slike nam pokazuju da jedna podignuta ruka uzrokuje tamo jedan spušten pogled možda ili podignuti ton da kod djece često u spavanju uzrokuje jedan nemir i oni se nastoje toga nekako obraniti. Osmijeh, razim osmijeh kod druga. Dakle, mi jedne i druge vraćamo određene sfere komunikacije. Svakako, ne se može naučiti, mi to možemo naučiti, ima jedna druga knjiga, Dante je uvijek, možemo reći, pratite nova izdanja, pa je ime da prije godine dvije spomenuo ovim, on će poslije to više govoriti, samo kratko, da ih pokažem. Vrlo jednostavno, ljubav i poštovanje se zove preporučan svima. Ja sam pokušala jednom, evo, malo vježbati kod kuće, koje su to nove vještine za komunikaciju, i po ovoj knjizi upravo to vještina slušanja, kako slušamo iz druge, znamo li slušati. Zatim vještina govora, što govorimo, na koji način. I naravno, što mi još više neverbalno govorimo. Govor je samo 7% naše komunikacije, a onaj neverbalni dio je ostalo. Evo, dakle, uspješna komunikacija u obitelji, možemo reći, temelji se na jednom odnosu, dok sam krenula. Odnos se gradi, on se izgrađuje, ali on se i čuva. Mi smo li se brali jedne druge na početku, sjećate se dana vjenčanja, jedan odnos vrlo otvoren, radostan, možda kao s nekim do tad, imaš sa suprugom i sa suprugom. I taj odnos onda treba dalje graditi i čuvati ga. E, mi smo ovdje stali da zove zajednički rituali čuvaju odnos. I kakve rituali zajednički njegujemo? Imamo li vrijeme za neku zajedničku kavu? U obitelji, u neko vrijeme, u tog dana, sjednemo i zajedno vidimo li se suprug i supruga. Ja kad sam rodila svoje treće dijete, ona je došla moja rodina posjetu par dana, kad je vidjela kako mi živimo, ona kaže, Jadranka, ti će se morat ujutro ranije ustati i pomit kao ujutro ranije prije nego tvoj muž ode na posao s njim. Jer
druge nema, mislim ćete postati stranci. Nekad je dobro da na to i neko drugi su gledali nekoj stani koji imaju više iskustva. Evo, to je uvijek stavljeno sa snimom život. Znači, pokušajmo vidjeti koji su to rituali koje mi čuvamo i koje moramo uvesti na neki novi način. Zatim povjerenje. Možemo li se osloniti jedine na druge? Koliko se oslanjamo zaista? Koliko imamo povjerenja u drugu osobu? To je ono preskakanje granice, ću smo govorili o tome. Nekad treba čovjek preskočiti, najčešće skačemo, treba li vlastite granice preskočiti i zaista se upustiti do povjerenja. A vratno, kad je se uvjeri predala Bogu, to je bilo potpuni put u nepoznatu. Mi ovdje imamo poznatu osobu. Evo, kako je gradu, koliko čuvamo, gradimo to međusobno povjerenje. Također aktivno slušanje, sad ovdje radi se o jednoj kompetenciji koja se naravno može naučiti. Može se naučiti, spominjem opet ovu knjigu i ja sam probala to kod nas u kući. Mogu li ja tu nešto doprinijeti, evo u mojoj komunikaciji. Naravno nije mi druga država mora priznati, pa to se mora ponovno vježati. A svakako, Johnny je rekao jednom, kaže, kao da razgovaram s drugom osobom. Znači, ipak se može poboljšati, to možemo naučiti, da je aktivno slušati jedne druge, što onaj drugi kaže, što je zaista tema, jesu jedni tema oni računi, oni problemi o kojima se priča, onda je podignut i to, itd. I je tema za se nešto drugo. Što u stvari osoba želi reći? Što ona poručuje? To je uglavnom nešto neverbalno, nešto negdje iza, nešto što ljudi, što se osjeća u stvari funkcijama. Zatim, vještina govora, vještina razgovora, evo povezana je s tim. Naći vrijeme, ali naći i način kako razgovarati. Najčešće sa onim ljudima koji su nam nepoznati, želimo se prikazati u jako lijepom svijetu. I onda biramo riječi, biramo pogled, biramo stav, biramo i riječi, tako da je. S onim ukućanima, kako god. Čini se kada smo zamijenili u stvari uloge, možemo i kod kuće sa svojim, dakle, suprugom upravo poraditi malo na tonu i na riječima. Vidjet ćete, nevjerojatno dogoditi. To se negdje ovo zaboravimo tokom godina. Empatijsko razumijevanje, također, ako se vraća na njega, na emocije. Uživjeti se u osjećaju drugoga, uživjeti se u to da je možda supruga imala nekakav težak dan, da je dugo u kući, da su djeca mala, da se ne spava, da je jednostavno zagušen prostor ili obrnuto, da može nešto raditi, da je, ne znam, dobro mi je pokušao pričati s emocijama u njegovu stanju i raditi trajno, to je najvažniji posao koji imamo kao ženjeni, da treba u gradu. To je nešto najpreducijenije na čemu trebamo poraditi. Kako razgovaramo, kako odnos imamo s mojom ženom. Ne možemo roditi nikako, mogu djece ubijati ako to ne može. Dakle, taj ton glasa se prenosi kasnije na odnos Bogom, na odnos sa mamim, s Gospom. Kako su tada i mama komunicirali međusobno? Je li to bio jedan mehani jastuk, jednom jako lijepo raspoloženje u obitelji, jedan mir, jedna sloga, jedno veselje? Ili je bila to jedna, ne znam, takva obrzanost, takva količina buke da jednostavno kad bi oni govorili o Bogu i poslije kako bi to Bogu za slika, taj zvuk se dača, znate. Evo, dakle, i ovo, jučer smo budili novu metodu, kako jedni s drugima, neko je rekao treba duboko udahnuti, no. Mora se pojedinati za drugim, ja mislim ono izvira iz ljubavi, zaista je jedno novo predjeljenje za drugu osobu. Evo, pozivam i sebe i vas negdje na ove temelje možda na kojima smo gradili svoj odnos na početku, da ih se sjetimo i da na njima dalje gradimo. Sad predajem riječ.